Poštovane dame, njihova gospodo, lijepo vas sve skupa pozdravljam. Slušao ove riječi koje su meni upućene, kao da sam se našao na vlastitom sprovodu. Jer jedino na sprovodu možete, bar u zadnje vrijeme, čuti o nekom čovjeku kako je to on dobar, lijep i tako dalje. Uglavnom smo svjedoci raznih analiza koje evo, u zadnje vrijeme su takve kakve jesu, a o njima ne. Prije nekoliko dana, 15. svibnja, dok sam stajao na 5700 metara visokom Kalapataru koji je nasuprot Mount Everesta, zajedno sa svojom kćerkom Ivom, koja je tu odmah iza naše predsjednice, sa aparatom u ruci. Strme, zaleđene, više od 1000 metara visoke stijene nude posljednje velike pustolovine. A život ne može biti opasniji nego li pribavljen alpinizmom. Mnogi se nerijetko upitaju čemu sve to? Zašto? Popeti se na neki daleki i samotni vrh ne donosi nikakvu materijalnu korist. Osim toga, može se steći dojam da usponom na najviše vrhovi svijeta nestaje mit o svetosti planina. Ali kad se jednom spustimo s planine, ona za nas postaje još veća svetinja, jer nam je dopustila povratak u život. Život obogaćen mnogim spoznajama.